Pelješki most, danas sam, moram reći, prvi puta ovdje baš na samom mjestu, inače normalno uvijek često sam se vozila ovdje. Pelješki most je jednostavno nužan, apsolutno podržavam gradnju Pelješkog mosta jer moramo spojiti hrvatski jug s ostatkom zemlje. Često putujem prema Dubrovniku i svjedok sam problema koje imamo, pogotovo ljeti, pogotovo vikendom, kad se stvore velike kolone ispred Neuma i s jedne i s druge strane granice. I jednostavno ne možemo dopustiti da nam Hrvatska nije teritorijalno povezana i cjelovita. Već sam rekla da ću lobirati kod Europske komisije da se Pelješki most gradi iz sredstava europskih fondova.